Prije ste spomenuli i objasnili zbog čega otvaranje Europskog ureda u Zadru, ali sjećam se, ako se dobro sjećam, najavili ste otvaranje ureda za branitelje. Pa evo, s kojim ciljem, zašto? Gledajte, ako iko zaslužuje poseban tretman i zahvalu, to su branitelji. Koja bi bila svrha ureda? Svrha bi bila jedno mjesto gdje će branitelji iskazivati svoj interes, gdje ćemo zajednički tražiti rješenja. Ured će kontaktirati sa nadležnim državnim ministarstvom za branitelje. Branitelji neće morati ići od vrata do vrata, nego će pod kontrolom uprave biti ured koji će odgovarati na pitanje, ali gdje će biti i sjecište inicijativa. Ne mislim samo pomaganja, ne samo pomaganja, i pomaganja, ali prvenstveno i rješavanja. Rješavanja nagomilanih problema s kojima se braniteljska populacija susreće. Imam toliko prijatelja koji kažu mi smo razjedinjeni, mi idemo od vrata do vrata, to moramo skratiti, to moramo napraviti i jednostavno neminovno branitelji to zaslužuju, branitelji to traže, branitelji će od mene to imati. Da. U kompetenciji grada su i socijalno ugroženi građani. Ima ih, nažalost, posebno u ovoj ekonomskoj i gospodarskoj situaciji poveliki broj. S obzirom da ćete kao gradonačelnik biti suočeni s rješavanjem njihovih poteškoća, što možete kazati, što ćete konkretno učiniti da biste ublažili recimo položaj i životne uvjete socijalno ugroženih građana? Na prvom mjestu, nakon snimanja situacije financijske u gradu, nakon otklanjanja svih koruptivnih elemenata koji se mogu naći u gradu, će biti rješavanje socijalnih problema u gradu. Kako ću to raditi? Prvo, obveze koje su socijalne obveze i socijalna programa će u ovo krizno vrijeme imati apsolutni prioritet. Neće se desiti što se dešava sada, što sam informiran, da obveze grada po osnovu socijalnih situacija, socijalnih davanja se ne izvršavaju ili se kasnije izvršavaju. One će imati apsolutni prioritet. Ali budimo objektivni. Prema tome, budimo objektivni da suština rješanja će biti kad budemo imali zamašnjak o kojem govorimo. Pred nama je ogromno posla. Mi trebamo, vidjeli ste iz ovoga što sam izložio, da je vrijeme da se u gradu promijeni sve. Mislim, mi ne možemo, pa i socijalna politika, mi stvari ne možemo popravljati, uljepšavati. One se jednostavno moraju iz temelja, s tubokom se moraju mijenjati. Evo kad razmišljate o svom 4-godišnjem mandatu, možete li otprilike, barem za naše gledatelje i vaše birače, kazati kako bi taj zamašnjak izgledao u smislu početka ostvarenja tog programa i prvih rezultata? Očekujete li prve rezultate, dakle, već u sklopu svoga mandata? Da, prvoj godini, drugoj godini. Ono što je najvažnije. Ja sam vremenski posložio aktivnosti kratkoročne. Mislim da sam o njima govorio. Neke će biti srednjoročne, neke će biti dugoročne. Moj cilj je stvarno, to nije fraza, rast, razvoj i zapošljavanje. Ako se u tom smislu dese pomaci o kojima sam govorio, dovođenje investitora, zapošljavanje, to je onda pravo. To će biti kruna mog mandata. Ja ću sve učiniti da se to desi. Dakle, to je moj prvi cilj. I ja sam uvjeren da ću onda nakon prvog mandata moći reći o čemu ja sanjam, što bih ja želio, a to je vratiti osmijeh građanima na lice. Jer jedan od razloga zašto sam ovdje danas i zašto sam u ovoj trci, jest ja osjećam da ljudi jednostavno više nisu u Zadru sretni. Nema smiješka, nema optimizma, nema šale. Svi su u velikim problemima. Ja želim vratiti Zadranima i mještanima oko Zadra smiješak. A vratit ću im, ako im vratim optimizam. Optimizam da sami upravljaju svom, ne ja, ne kao do sada neka partija, ne to, nego u skladu sa svojim mogućnostima
i u skladu sa svojim očekivanjima da upravljaju svojom sudbinom.